Iako je popis svugdje u svijetu statistička akcija, u našoj zemlji ima druge dimenzije. Jedan je od zaključaka kruga 99. Ipak sve je spremno za popis, mada su, kako je kazao direktor Agencije za statistiku Zdenko Milinović, veliki problemi odustajanje popisivača i instruktora, tako da će u pojedinim općinama biti organizirane nove obuke. U svim uređenim društvima popis stanovništva je statistička akcija. Nažalost, u onim koja su nesređena, među kojima i naše, zbog politikanstva, popis poprima i neke druge dimenzije. Ima mjesta strahovima da će neko oduzeti pravo građaninu da se izjasni onako kako je njegova volja, a mi pozivamo sve građane i pozivamo sve institucije odgovorne u vlasti da omoguće da građani imaju punu slobodu u izvršavanju svoje uloge u popisu stanovništva u Bosni i Hercegovini. Kada je riječ o popisu dijaspore, Pejanović smatra da BiH nije izvršila odgovarajuće tehničke pripreme jer svi građani nisu informatički educirani, pa bi državne institucije trebale učiniti više. Više ministarstava naše države koordinira međusobni rad, a naročito Ministarstvo vanjskih poslova, civilnih poslova, Ministarstvo za ljudska prava. Nakon popisa stanovništva koji će Bosni i Hercegovini omogućiti da ispuni nekoliko uslova za odvijanje procesa evropskih integracija, znatno će biti suženi prostor za manipulaciju na etnonacionalnom principu, zaključak je nezavisnih intelektualaca Kruga 99.